Sada ćemo pričati o brutalnim podacima i zato vas trebam da ostanete minutu dvije vremena. Nećemo dugo, a bit će jako zanimljivo. Vraćamo se za 9 sekundi. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Tema, ako vas zanimaju kriptovalute, kripto teme i cijela ova tematika, dobrodošli ako još niste, vjerujem da ćete upravo postati subscriber ovog kanala, ako još niste član, vjerujem da ćete se učlaniti jer večeras od 8 sati imamo live stream samo za Jumbo članove, dobrodošli svi odmah na samom početku moram reći sve na ovom kanalu je isključivo moje vlastito mišljenje moj vlastiti stav ništa se ne smije shvatiti kao financijski savjet kao kripto savjet sve o čemu pričam je isključivo moje mišljenje svi tokeni svi kojini o kojima pričam već ih posjedujem već sam investitor u sve te projekte i ovdje samo prenosim neka svoja vlastita razmišljanja kome se prati neka prati kome se ne prati neka zaobiđe ali uvijek sami donosite vaše vlastite odluke ništa ovdje ne smijete shvatiti kao nagovor danas je tema Bitcoin, ali prije toga ću se samo zahvaliti svima koji ste jučer bili na www.kriptoteme.io srušili smo rekord Od kad je portal napravljen Jučer smo imali najviše posjetitelja I najviše čitanja članaka u jednom danu Eto, samo želim iskoristiti priliku Da vam se svima zahvalim od srca Na povjerenju koje ste dali ovom projektu A sad se bacamo na Tatu Sada se bacamo na B C na Bitcoin, neki brutalni podaci nećete vjerovati. Znate li prvo, podatak broj 1, znate li koliko ljudi na svijetu posjeduje bilo koju količinu Bitcoina? 1% svjetske populacije ili ti ga 80 milijuna ljudi samo. Mi baratamo s podacima od preko 400 i nešto milijuna ljudi koji su u kriptovalutama. Međutim, samo 80 milijuna je zagrebalo u Bitcoin pa makar sa 100 dolara. Podatak broj 2 će vam biti jako zanimljiv sada. A to je činjenica da od ovih 80 milijuna samo 10 milijuna investitora u Bitcoin svoj Bitcoin čuva na novčaniku. Nevjerojatno. Znači na osam ljudi sedam ljudi je dalo povjerenje kriptomjenjačnicama ili kako ljudi kažu ja to držim na aplikaciji oni ne znaju gdje ga drže. Uglavnom samo 10 milijuna. 10 milijuna ljudi svoj Bitcoin drži na svom novčaniku i oni zaista mogu reći moj Bitcoin je zaista moj. Podatak broj 3. Gledajte ovo. Samo 14 milijuna ljudi je investiralo novac u bilo koji oblik ETF -ova. Evo sad imamo Bitcoin spot ETF-ovi, wow, trpaj, nek se trpa na najjače. 14 milijuna ljudi u cijelom svijetu. Shvaćate li na kojim smo mi tek počecima sada? I sad vi zamislite ove brojke kad se malo uduplaju. Kad bude 150 milijuna ljudi imalo Bitcoin. Kad bude 20 ili 30 milijuna ljudi svoj Bitcoin povuklo sa kriptomjenjašnica i ostave količine na kriptomjenjašnicama doslovno nula i povuku sve na svoje novčanike. Kad se ETF-ovi krenu otimat za preostale Bitcoin, kojeg je sve manje, pogotovo sad, dolazi halvi, bit će ga još manje, pa si vi, dragi moji gledatelji, napravite matematiku. Složit ćemo se da od matematike boli glava. Ja idem sad popit kavicu, idem se sprema za večerašnji live u 8 za Jumbo članove i još jedan put vas pozivam www.kriptoteme.io. Malo baciti oko na portal i mi se vidimo večeras. Veliki pozdrav!